Pa evo, vi ste zastupniče rekli kako je Hrvatska danas bez jednog potpuno neovisnog medija. Ja se slažem, ali Hrvatska je oduvijek bez jednog potpuno neovisnog medija. Bila je tako i prije 10 godina i prije 20, pa tako i danas. Također ste spominjali oko programskog vijeća i tu bi se zapravo složio. Hrvatska nije Švedska. I način na koji je uopće ta ideja bila da se to programsko vijeće formira nije bila realno provediva u hrvatskim okvirima. Način odabira tog programskog vijeća i njegov rad bio jedan šušpajz koji se na kraju pokazao nejestivim za hrvatsko društvo i za hrvatsku televiziju. Da, Hrvatska mora imati i svaka ustanova nekoga konkretno koju vodi i ko u toj ustanovi odlučuje, a ne neke skupine koje će onda neformalno provoditi neke odluke i daleko izvan svojih ingerencija. I to se i događalo sa tim programskim vijećem takvim kakvo je bilo. Jedan od primjera koji bi ja sad naveo, koji do sad nije spominjan, je primjer serijala Heroji Vukovara, njegovog 3. dijela. To je najuspješnija hrvatska dokumentarna serija snimljena u nezavisnoj Hrvatskoj državi i koja je upravo zbog tog i takvog programskog vijeća njen 3. dio HTV tog serijala HTV nije htjeo ni po koju cijenu i ni na koji način preuzeti i emitirati u programu HTV-a. Upravo zbog tih interesa, tih kojekakvih neformalnih skupina koje su bile formirane kroz to programsko vijeće. Još bi se samo kratko osvrnuo nešto što je prethodno rečeno oko Hrvatskog sabora. Hrvatski sabor nikad nije bio obojan niti HDZ-ovski, niti će biti obojan SDP-ovski, kao što nije bio obojan mađaronski. Hrvatski sabor je Hrvatski sabor, iznad Hrvatskog sabora su Bog i Hrvati.